Sjećate li se trenutka kada ste prvi puta ugledali more? Ja ga još uvijek pamtim. Možda niste vidjeli more uživo, možda ste ga vidjeli na fotografijama, u nekom filmu ili ste čitali neko djelo pa ste zamišljali kako more izgleda. Ja vas sada pozivam da zajedno sa mnom poslušate priču prvi put vidjeti more, odnosno ulomak iz te priče, a da biste bolje doživjeli taj prvi susret s morem, zatvorite oči i pažljivo poslušajte. Možemo krenuti? Odlično. Slušamo priču prvi put vidjeti more Slavko Kolar. Vidjeti more prvi put u životu to je za svakoga veliki doživljaj. Tako je bilo i s Macanom. Putujući u Primorje, stalno je i neprestano pitao Barba Ivu i ostale putnike, pa i sama sebe, pa kad će to more? Nagledao se prekrasnih šuma, dubokih planinskih provalija, zelenih svježih proplanaka, a u daljini visokih planina. Sve je to lijepo i zanimljivo, ali opet nije bilo ono što je on očekivao. More vlak je jurio između šuma i litica kroz brojne tunele vijugajući kao zmija najprije se uspinjao teško sopteći a onda se počeo lako i veselo bez muke kotrljati nizbrdo najednom netko viknu more doista pred macanovim očima otvorila se divna široka slika plavilo se more kao nebo a po njemu vidi se tu i tamo neki brod dimi se i, i čovjek bi rekao i ne miče se. Ili je drilice kao da su bijele golubice sjele na vodu i one kao da se ne miču. Ali kad ih do, dulje i pozornije promatraš, primjećuješ. Miču se, miču i to dosta brzo. Sigurna sam da vam se ovaj ulomak svidio i da ste sami imali doživljaj kao da ste upravo stigli na more sada ćemo naravno rješiti i mali kviz znanja koji se odnosi na ovaj ulomak. Možemo krenuti? Odlično. Počet ćemo sa prvim pitanjem, a prvo što nam je zadano, trebamo odrediti vrstu književnog dijela. Pjesma, priča ili igrokaz, znamo s lakoćom odgovoriti da se radi o priči. Trebamo odrediti temu teksta. Je li tema teksta razgovor s putnicima, putovanje vlakom ili prvi susret s morem? Naravno, svi smo bili uzbuđeni jer ćemo se susreti s morem, pa znamo da nam je i odgovor prvi susret s morem. Koji oblik izražavanja prevladava u tekstu? Imamo li monolog, znači da netko priča u stvari sam sa sobom, ili prevladava opisivanje ili pripovjedanje? Tako je, točno smo mogli čuti kako je Macan vidio more, pa ćemo reći da prevladava opisivanje. Tko je putovao u primorje? Macan, klapan ili miran? Nije teško odgovoriti. Zapamtili ste da se radi o dječaku Macanu. Čime je Macan putovao na more? Automobilom, vlakom ili autobusom? Odgovor je vlakom, tako je. Čega se Macan nagledao na putu do mora? Šuma i jezera, šuma i planina, šuma i oranica. Putovao je Gorskom Hrvatskom, pa su to bile šume i planine. Vlak je jurio između šuma i litica kroz brojne tunele, vijugajući kao zmija. Pocrtani dio je dijalog personifikacija ili usporedba. Radi se o usporedbi tako jer se uspoređuje sa zmijom. Doista, pred Macanovim očima otvorila se divna, široka slika. Pocrtane riječi su glagoli, pridjevi ili imenice. Opisuju imenicu pa znamo da su to pridjevi, tako je. Ili jedrilice kao da su bijele golubice sjele na vodu i one kao da se ne miču. Pocrtane riječi su opis planinskog kraja, slikoviti izraz ili stvarni opis. Aha, radi se o slikovitom izrazu jer točno možemo zamisliti kako izgledaju te golubice tekst koji opisuje osobni doživljaj, obiluje pridjevima, usporedbama i slikovitim izrazima, nazivamo slikoviti opis ili stvarni opis. Radi se o slikovitom opisu, tako je. Tekst u kojem opisujemo sve pojedinosti vjerno, baš onakvima kakve su u stvarnosti, je stvarni opis, tako je. U stvarnom opisu nemamo usporedba pridjeva i osjećaja. Evo sada možemo e, i vidjeti koliko točnih odgovara imamo i svaki ovaj emotikon nam kazuje i šalje svoju poruku, pa eto vi odigrajte sami pa ćete i saznati koji emotikon pripada vama nakon rješavanja. A mi ćemo se sada nastaviti družiti na satu hrvatskog jezika tako što ćemo nastaviti govoriti o slikovitom opisu. Ovdje imamo neke rečenice preuzete iz ulomka prvi put vidjeti more, pa ću ih ja pročitati. Doista pred Macanovim očima otvorila se divna, široka slika. Tu vidimo kako je u stvari prvi taj doživljaj kada je Macan ugledao more, kako je to izgledalo. Plavilo se more kao nebo, a po njemu vidi se tu i tamo neki brod. Dimi se i čovjek bi rekao i nemiče se. Znači, imamo i usporedbu da je more plavo poput neba, da se tu i tamo nalazi neki brod, nemiče se. Ili jedrilice kao da su bijele golubice, sjele na vodu i one kao da se nemiću. Znači, imamo i usporedbu jedrilice se uspoređuju sa bijelim golubicama. Kao što smo već i rekli, slikoviti opis obiluje pridjevima, osjećajima, mislima, usporedbama, slikovitim izrazima. Pa ćemo sada i vidjeti jednu fotografiju koju bismo mi sada zajedno trebali opisati i stvoriti jedan slikoviti opis. Ako želimo imati dobar slikoviti opis, naravno da moramo dobro promotriti fotografiju. Ili ako opisujemo stvarnost, onda ćemo dobro promotiti, promotriti tu stvarnost koju opisujemo i potrebno je napraviti plan opisa. Najbolje je da si postavimo neka pitanja koja će nas onda voditi kroz to opisivanje. Pa evo tako, ovdje imamo pitanje koji krajolik prikazuje fotografija. S lakoćom ćemo odgovoriti da se radi o primorju. Tako je. Zatim, što se primjećuje u daljini? Kada pogledamo fotografiju, možemo odrediti što to vidimo u daljini. Tako je, vidimo jedrilice, vidimo otoke. Zatim, na koji su način brodovi raspoređeni? Kada malo bolje promotrimo ovu fotografiju, vidimo da brodovi nisu jedan do drugoga, nego da su raštrkani, neki su u mirovanju, a neki su u kretanju, vidimo po tragu koji ostavljaju na vodi, znači da su ti u kretanju. Što se najviše ističe? Kada promotrite ovu fotografiju, što naj... vam prvo upadne u oči? Što se najviše uočava? Najviše se uočava ovaj bor. A zašto? Zato što nam je on u prvom planu. A ono što nam je u prvom planu, što nam je najbliže, to nam je i najveće. Kako je oblika uvala? Ako promotrimo ovu uvalu, onda možemo reći da ima oblik slova U. Tako je. Što prekriva obalu, što sve raste? Raste drveće, raste različito grmlje. Tako je i još imamo nadopunu pridjevima opiši bor brodove more i obalu naravno da ne moramo koristiti samo pridjeve možemo koristiti personifikaciju usporedbe možemo koristiti i sva osjetila što čujemo vidimo mirišemo i na osnovu svih ovih dijelova nastao je slikoviti opis kojeg ću ja sada i pročitati Promatram primorski kraj i slušam šumu mora i cvrčke koji se žale na popodnevnu vrućinu. U daljini se naziru raštrkane jedrilice koje strpljivo čekaju kupače i povratok u poznatu luku. Voljeli bi da su blizu jedna druge. Znaju da kapetan tada brine rasplesani maestral koji se pozdravlja sa suncem. Tada i valovi požele zaplesati pa svaki od njih traži partnericu za ples, jedrilicu ili barku zato kapetani znaju i sami za njih stvaraju prostrani u svim tonovima plave boje plesni podi zato im se ne mogu pridružiti moja, iako im se ne mogu pridružiti moja zelena krošnja ih prati u korak ovdje je jedan slikoviti opis koji je nastao na osnovu pitanja na fotografiju koju smo promatrali a naravno imam zadatak i za vas promotrite fotografiju ovog prekrasnog grada na naše na našem jadranu, a to je Dubrovnik, napravite plan opisa u bilježnici. Pomoću plana opišite fotografiju i koristite što više opisnih pridjeva. Da biste što bolje opisali i, e, i imali slikoviti opis što bogatiji, ja ću vam e, pokazati lepezu pridjeva kojom to možete napraviti. Znači, uzmite bijeli papir i presavite papir poput lepeze. Izravnete ga presavijeni dijelovi izgledat će kao redovi. Evo ovako. A onda nakon toga pronađete i odaberite jednu priču u svojoj čitanci. Nakon što izaberete, potražite u priči pridjeve i na vrhu reda napišite pridjev. Evo kao što je ovdje napisano zanimljiv. Nakon toga ispod pridjeva osmislite i napišite rečenicu koristeći zapisani pridjev. Evo na primjer, pročitala je zanimljivu priču. U sljedećem redu napišete novi pridjev i rečenicu u kojoj ćete ga upotrijebiti i tako ćete dobiti cijelu lepezu popunjenu pridjevima i rečenicama.